Markova priča počinje još dok je kao 15-godišnji mladić zbog neimaštine djevojke u rodnim Čavoglavama u kršom bogatoj Dalmatinskoj Zagori pokušavao šarmirati pisanjem ljubavnih pjesama. Nikada nije pomišljao da će se baviti glazbom i od toga živjeti. Završio je srednju ugostiteljsku u Drnišu. Sigurno znaš da je početkom 90-ih došlo do raspada Jugoslavije i da su neki Srbi u Hrvatskoj silom uspostavili državu u državi. Dakle, kao kada bi netko izolirao dio Italije ili Francuske i proglasio državu, opravdavajući to činjenicom da pripadnici njegova manjinskog naroda imaju pravo živjeti u jednoj državi. Podržala ih je JNA, u tom trenutku treća najsnažnija europska vojna sila, pa su na Hrvatsku krenuli tenkovi i silna vojna tehnika kako bi pomogli u utvrđivanju zamišljene odmetničke države. Početkom rata Marko se uključio u slabo naoružane borbene postrojbe i s prijateljima, kao i mnogi, pokušao braniti zemlju od agresora. A europske su zemlje i UN nametnuli napadnutoj zemlji embargo na uvoz oružja, valjda kako se ne bi mogla obraniti. Jedne je noći na straži, ispunjen prkosom i ljutnjom, složio melodiju i odlučio tekstom poručiti neprijatelju da u njegove Čavoglave neće sve dok ondje živi i jedan Hrvat. Prvi je puta pjesmu koju su poslije mnogi uzeli za himnu obrambenih snaga otpjevao uz akustičnu gitaru s još 4 grlata suborca. Zapovjednik postrojbe predložio mu je da pjesmu ode snimiti u jedan splitski studio. Od oca, kojeg je rijetko viđao jer je uzdržavao obitelj radom u Njemačkoj, posudio je novac i snimio Čavoglave. Ubrzo je pjesma postala hit, podižući moral ljudima koji su bez pravog naoružanja branili Hrvatsku. JNA i četnici stvarno nisu ušli u Čavoglave. Marko ostaje u postrojbi, sudjeluje u još nekim akcijama i na inzistiranje Zdenka Runjića objavljuje prvi album Moli mala. Prvi nastup imao je na splitskoj pjaci, zvali su ga, kaže, 7 puta na bis. Slijede pjesme Rosa za poginule prijatelje, Ljutu travu na ljutu ranu i ostale. 94. pjesmom još jedan puta najavljuje što će se dogoditi, poručujući agresorima da će Hrvatska osloboditi Knin, zamišljen kao glavni grad neke etnički čiste srpske države u Hrvatskoj. Oluja je, kao što si i sam izvještavao, s Markom u sastavu 142. Drniške brigade oslobodila okupirane teritorije Hrvatske. Thompson objavljuje drugi album Vrijeme škorpiona. 96. objavljuje album Geni kameni, ali tek nakon objavljivanja albuma Vjetar s Dinare 98. i njemu i publici postaje jasno da je mladić koji je u Čavoglavama pjesmama zavodio djevojke prerastao u veliku glazbenu zvijezdu, koja zbog svjetonazora koji ističe katoličanstvo, obitelj i domovinu kao najveće vrijednosti, u dijelu javnosti, posebno politike, neće biti obljubljena. Zaustavi se vjetre, pita bi te nešto. Osim toga, album Vjetar s Dinare dokaz je da može sam skladati, da praktički postaje kantautor. Pjesmu Lijepa li si, njegova, sada već potpuno definirana publika, prihvaća kao neku vrstu rezervne hrvatske himne, koja se izvodi na velikim sportskim natjecanjima, pa i poslije njih, kao jedinstven način podizanja morala i isticanja zajedništva cijele zemlje. Zajedništva koje mnogi izravno ili neizravno, medijskim manipulacijama ili krađom pod zaštitom politike, pokušavaju narušiti. Potvrda tvrdnjama da će glazba Marka Perkovića Thompsona biti mnogo više od zabave na svadbama stiže 2002. s albumom E moj narode. Marko i danas upozorava da je taj album prava revolucija u njegovom životu i karijeri. Na albumu koji prati turneja sa 150 rasprodanih koncerata otvoreno upozorava da zemlja i Hrvati idu u krivom smjeru, posebno kad Haškom sudu izručuju svoje generale koji su i zaslužni što je Hrvatska država opstala. Da je pogodio što osjeća dobar dio naroda dokazuje se punim poljudom 2002. Thompson postaje neka vrsta simbola onog dijela Hrvata koji ne žele odstupiti od nekih temeljnih vrijednosti na kojima su odgojeni, kao što su obitelj, vjera, poštenje i domovina.
Bilo je tu nekih koji na njegove koncerte dolaze s ustaškim oznakama, ali on je nekoliko puta jasno i glasno tražio da ne nose nikakva obilježja osim onih pobjedničke hrvatske vojske. Ali dok velika većina drugih glazbenika pokušava ostati apolitična i ne izjašnjavati se previše o nacionalnom identitetu, ne podsjećati na žrtve koje su pale za hrvatsku samostalnost, Thompson jasnim stavovima i tekstovima ulazi upravo u taj prostor. Ne propušta niti jednu priliku upozoriti na nestajanje tradicionalnih vrijednosti koje, kako čvrsto vjeruje, jedine mogu jamčiti opstanak tada još ranjene države. Prva ljubav prema našem Bogu. Ljubav prema svojoj domovini. Ljubav prema svojoj obitelji. U tekstovima upozorava na krađu, na nepravdu prema braniteljima, od kojih dobar dio u očaju kad vidi korupciju i ekonomsko stanje u zemlji, diže ruku na sebe. Dio medija stigmatizira ga kao ekstremistu, tvrdeći da teme i riječi pjesama motiviraju najniže strasti i nacionalističku euforiju. Od tada se mora braniti i objašnjavati da ljubav za svoje i stalno podsjećanje da je država preskupo krvlju plaćena da bi se dopustilo da moralno i ekonomski propadne, ne znači ugrožavanje drugoga. Od tada se i publika, gotovo pa podijeljena robom, na neki način mora opredjeljivati na one koji ga otvoreno vole i oni koji ga drže čovjekom koji zarađuje igrajući na sigurno, uvrštavajući u tekstove ključne riječi kao što su nepravda, domovina, pobjeda, sokol, majka, vjera u Boga i hrvatska sloga. Bez obzira na oprečne stavove u medijima, te ideje prepoznaje sve više ljudi. Raste broj obožavatelja. Marko pjesmama naslovljenim na tradiciju učvršćuje neupitno mjesto na glazbenoj sceni. Dakle, dragi moj kolega, znam da ti je to teško shvatiti. Znam da ne bi mogao shvatiti da tog čovjeka sat vremena prije najavljenog potpisivanja albuma pred vratima dućana čekaju stotine ljudi. Ne bi ti vjerovao da vidiš ta lica dobrim dijelom izmučena nepravednom pretvorbom društvenog u privatno vlasništvo, ratnim profiterstvom i premalim primanjima. S kakvim oduševljenjem gledaju u Marka, prilaze cijele obitelji kao kod pape u audijenciju. Samo da ih pogleda, potpiše album, a možda i fotografira se s njima za uspomenu. Oni iskreno vjeruju da je Thompson jedini koji ih razumije i s njima suosjeća jer se prepoznaju u riječima pjesama. Dalmacijo, more moje, jedna duša, a nas dvoje, pozdravliko, Velebita, Diko. Nalijepali si i zaustavi se vjetre, mnogi plaću. Toliko vole ovu Hrvatsku da plaću kad vide u što su ju neki politički vuci pretvorili. I tu je problem. Ta podjela na takozvane urbane koji slušaju cajke i takozvane ruralne koji plaću na zaustavi se vjetre. Na takozvane urbane koji ne znaju kad je dan državnosti i ne vole se sjećati obrambenog rata i mladih junaka koji leže po našim grobljima i takozvane ruralne koji grle zastavu i spremni su opet jurišati na tenkove. Kao da jedno isključuje drugo, kao da se ne može biti ponosna europska država svjesna cijene koja je plaćena, država koja će se klanjati grobovima svojih junaka, ali i biti napredna kulturna članica Europske unije. I još je u nečemu problem. Ideju hrvatstva i katoličanstva ismijali su svi oni koji su tu istu državu pokrali napunivši džepove i nedjeljom bili u prvim redovima na misi. Zbog njih dio mladih i nešto starijih misle da je hrvatstvo nešto ružno i sramotno. Dok je narod pjevao i hrabrio se, oni su među sobom podijelili društveno. Utoliko je teže veličati i opjevati jednu od najljepših europskih zemalja, posebno mladiću iz malih Čavoglava koji nikada nije bio na satu pjevanja. Neka na putu tvoj izdati nećeš dalje. Samo je vjera sačuvala mene. Ljubio sam Boga, a on mi dao tebe. Znam, nisam ti sve ispričao. 2003. objavio je kompilaciju najvećih hitova, a 3 godine poslije izlazi album Bilo jednom u Hrvatskoj. Tu se bavio povijesnim temama, opjevao neke Hrvatima važne događaje, a onda organizirao koncert koji čak niti oni koji ga ne vole i ne slušaju neće tako brzo zaboraviti. Na kišom natopljeni Maksimirski stadion došli su deseci tisuća ljudi. Zbog nemogućih uvjeta koncert je prebačen za dan poslije, kad je uz Marka 60.000 ljudi pjevalo Duboko u noć.
Državna je televizija prenosila taj spektakl. Bila je to njegova velika pobjeda, dokaz da nije samo glasnogovornik ratom izranjavane zemlje, dokaz da nije ono što vi u Engleskoj zovete one hit wonder. Ni tada, niti ikada poslije na njegovim koncertima nije bilo nikakvog incidenta. Ljudi su pjevali i grlili se, mahali zastavama i plakali. Ne zaboravlja svoje selo Čavoglave, nego upravo u njemu svake godine organizira proslavu Dana domovinske zahvalnosti, 5. dana kolovoza, kad je olujom oslobođen cijeli hrvatski teritorij. Na te proslave u malo selo u Zagori dolazi 150.000 ljudi. Ti ljudi vole svoju zemlju, pjevaju njegove pjesme i nikoga ne ugrožavaju. Provlači se ovom glazbenom pričom politika. Da, zato što mase ljudi koje dolaze na Thompsonove koncerte u očima dijela političkog establishmenta predstavljaju moguću opasnost, pravu silu istomišljenika okupljenih oko spomenutih ideja i svjetonazora. Nikada niti na jednom političkom ili sindikalnom skupu nije bila niti trećina od broja ljudi koji ispune stadione ili dvorane na njegovim koncertima. Upozoravajući na nepravedno stigmatiziranje njega i njegovih pjesama, hrvatski intelektualci objavljuju i knjigu Thompson u očima hrvatskih intelektualaca. Dakle, danas, nekoliko stotina koncerata i nekoliko stotina tisuća prodanih albuma poslije, Marko, inače otac 5 djece, je i dalje nakon objavljivanja novog albuma Ora et labora za mnoge kontroverzni profiter koji igra na najdublje emocije i tako dobro zarađuje. Veći dio medija, naime, ne skriva takav stav. Ali kad sam u malom splitskom studiju prvi preslušao novi album, sreo sam ondje glazbenika, ne više ratnika, koji točno zna kako želi koncipirati album, kako govoriti o kojoj temi, svjestan da je mogao igrati na komercijalniju kartu. Iako se moglo očekivati da će neki možda biti razočarani činjenicom da nema pjesama koje će se kao neki raniji hitovi naručivati i pjevati na svadbama s rukama u zraku, nije tako, barem sudeći po prodaji. Marko mi je još strpljivo objasnio da ga nije briga što dobar dio pjesama neće nekima sjesti od prve. To su teme o kojima je želio nešto reći, dok zemlja koju, sudeći po tekstovima, toliko voli, ulazi u Europsku uniju. Sa svim žrtvama, molitvama, nadanjima, vjerom, razočaranjima političkim garniturama, s najljepšim morem na svijetu, s divnim ljudima koji za 3 dana, odričući se kruha, skupe 5 milijuna kuna za operaciju djevojčice koju nikada nisu vidjeli. To ti je Hrvatska, dragi moj kolega, kontroverzna, puna predrasuda, apsurda, zemlja koju moraš voljeti jer je nepredvidiva kao najljepša žena, jer je temperamentna i vruća, jer se često daje sva. I nekada u tome pretjera. E da, Marko mi je na rastanku još šapnuo. Idemo mi nešto napraviti, ovo stanje u društvu nije dobro, idemo glazbi dati novi hrvatski identitet.